Čekamo informaciju da su krenuli s ploča prema nama, ovdje na skaline Svetog Vlaha. Marko Birač, Vladimir Kvaković, Marko Žurela, Tomi Popović i Filip Kržić, to je petorka koja će se ovdje s nama naći sa zlatnim medaljama. A sada možemo skrovi planove zapljeskat onima koji su nas oduševili pretekla 2 tjedna na Evropskom prvenstvu u Splitu s Praladom Areni, koji su pobjedama stigli do najsjajnije medalje, stižu nam dakle evropski prvaci. Pozdravit ćemo prvo debitanta na evropskim prvenstvima. Filip Kržić igrao je prvu utakmicu protiv Malte, upisao su strijelce, tresao mrežu, potom bio u kombinaciji, dakle evo jedan veliki pljesak za zlatne, tu nam je Marko Žurela, Tomi Popović i ona dvojica koja znaju kako je to doček na stadionu. Zlatni iz Budimpešte 2017. zlatni sad iz Splita, Vladimir Kvaković i Marko Birač, ekipa, veliki pljesak. Filip Kržić, dajte malo pomogite nam, sinoć se odlije njihova imena uz Praladom Areni. Zaplešite i njimi. Filip Kržić, Marko Žurela, Tomi Popović, Vladimir Kvaković i najbolji vratar Evropskog prvenstva Marko Birač.
Nešto je za evropske prvake. Brava ekipa, mi ćemo na početku od dočeka zamoliti u ime grada Dubrovnika, predsjednika gradskog vijeća, gospodina Marka Potrvicu da se obrati zlatnima iz Splita. Ekipa, izvolite. Molim jedan veliki aplauz za evropske prvake. Grad Dubrovnik je sretan da ima ovakvu mladost, ovakve uzore budućim generacijama. Iznimno nam je zadovoljstvo u ime grada Dubrovnika i u ime našeg gradonačelnika koji nije danas u gradu čestitat vam, iskreno vam priznat da niko od nas nije očekivao da će to osvojiti evropsko prvenstvo. I zato jedan veliki aplauz. Jer ste vašim srcem i zalaganjem pokazali kako se rad isplati, kako se voli naša domovina i kako u 15 dana možete ujediniti našu zemlju. Hvala vam, čestitam vam i uživajte u vašem i našem Dubrovniku. Hvala Marku Potrebici, predsjedniku gradskog vijeća. Sada će nam se gospodin Nikola Dobroslavić, župan Dubrovačko-neretvanskog, vratiti. Gospodin Nikola, izvolite. Dragi naši evropski prvaci, dragi naši sugrađani, evo naši vaterpolisti učinili su nam jučer veliku radost i zadovoljstvo, učinili su nas ponosnim što su doveli hrvatski vaterpolo i Hrvatsku na vrh Evrope. Svojim znanjem, svojim radom, svojim zajedništvom učinili su ponovno da Hrvatska bude najbolja u Evropi. Na tome im čestitam, na tome im zahvaljujem, a posebno smo ponosni što su naši sugrađani, naši sportaši koji dolaze iz ovog grada, iz ove županije, ne samo bili sudionici tog velikog događanja i velike pobjede, nego su i znatno tome pridonijeli. Još jednom u ime cijele Dubrovačko-neretvanske županije veliko hvala, učinili ste nas ponosnim i budite veseli jer ste to zaslužili. Živjeli! Nismo se puno dogovarali, ali broj 1 će se u ime ekipe manje glasnogovornik obratiti vama. Marko, mikrofon je tvoj, Marko Bijač. Izvoli, najbolji vratar evropskog prvenstva. Prvo zaplješćimo na tome. Bravo. Dobar večer svima. Hvala vam od srca, evo što ste nas došli podržati u ovakvom velikom broju i pokazati zapravo koliko je ovo veliki uspjeh još jednom. Čestitam svim svojim suigračima, ovim mladim momcima kojima je ovo jedno od prvih ovakvih prvenstava i koji su se dokazali na ovoj velikoj sceni i pokazali svima da je budućnost Dubrovačkog i Hrvatskog vaterpola u dobroj rukama. Hvala vam svima i uživajte. A moram još jednako, dakle, skazat ćemo ih jednog po jednog. Čuli ste broj 1, Marko Bijač, Loren Fatović,
Marko Žuvela, Filip Kržić i Tomi Popadić. Bravo ekipa, petorka za 5. Sad ću vas moliti svih fotografa da se slikate skupa tu. Čekali su tamo potpisivali otvoča od Nigrada do Straduna na kapice, majice i ostalo, nije im preša doma, tako da ih možete opet ubiti za autograf. Čestitamo im još jednako. Hvala svima vama koji ste im došli zapisati. Hvala. Svitanje dana, tihim noćima zvezdanog sna, uveli su pomina da ljubi, zeleni polina i besnadna. Jesam odgledala te sladnice tiše, one sve posledne vrati kroz noć, one mi dalo i one me niše, ona ljubav koja ne može proć. Ja bi ugledala sunce da bi ugledala luč, ne bi imao ljubav da je pravo luč, jer se zna da ću svoju ljubav napraviti još, moje podsjetnik Hrvatskog.
Lijepan pozdrav, poštovani gledatelji, ovdje ispred crkve Svetog Vlaha. Vjerujem kako ste ovih proteklih 20 minuta mogli vidjeti kako se zapravo dočekuju oni najbolji vaterpolisti u Europi, a to je reprezentacija Hrvatske i igrači Juga, odnosno svih 5 dubrovačkih igrača. Sa mnom je jedna od najvjernijih navijačica Juga, ali najvjernija navijačica Hrvatske, evo koja je ujedno bila sinoć na utakmici. Što reći nakon one utakmice, što reći nakon onog naslova? Pa da nam nije bilo našega Marka, ja ne znam kako bi prošli, ali pošto su svi se narodili ovi 3 mjeseca, svaka čast momcima, svi su zaslužili. Tako da mi je veliko srce bilo, poslije 12 godina od 2010. u Zagrebu sam bila isto na prvenstvu. Svaka vam čast, nadamo se kako će biti još boljih rezultata. Ja se nadam 2024. da ću doživjeti da i proslavim olimpijadu. Hvala puno. Evo toliko za sada od jedne navijačice, najvjernije navijačice Juga. Uživajte još ovih par kadrova, svakako više izjava donosimo nešto kasnije, ali sutra u Dnevniku Dubrovačke televizije. Evo, a koga drugog, poštovani gledatelji, uzeti za uživo javljanje nego najboljeg golmana u Europi, a to je Marko Bijač. Marko, evo prije svega velike čestitke na ovom tvom uspjehu, ali naravno i kolektivnoj reprezentaciji Hrvatske. Pa je, hvala vam na čestitkama, sigurno da je veliki uspjeh i mene i cijele ekipe, ali mislim da je ono što ćemo svi mi pamtiti, što će zapravo pamtiti hrvatski vaterpolo i hrvatski sport, ovo veliko zlato koje smo mi osvojili. To je ono što smo željeli, o čemu smo sanjali i evo, taj san se ostvario pred predivnom splitskom publikom. Bilo je mnogo ljudi odavde iz Dubrovnika, tražilo se stvarno karata, kao što su negdje novinari napisali da je bio poljud, bilo bi nam malo. Malo bi poljud bio, upravo. Ali mnogi nisu očekivali zapravo da će Hrvatska do ovog zlata, ali da će Palladium Arena biti puna s obzirom kako se vaterpolo igra. Pa da, evo, nismo iskreno ni mi očekivali da će baš biti ovakva atmosfera. Ovo je bilo nezapamćeno. Ja sam stvarno već dugo na ovakvim natjecanjima, europskim, svjetskim, olimpijskim igrama, ali ovo što smo doživjeli u Splitu, to je zaista neponovljivo. Sigurno je kako iza vas, svih igrača iz stručnog stožera, neprospavana noć, a sigurno je kako će biti i ova, evo iza vas, veliki broj mališana, vaših vjernih navijača, propuštajte sad. Hvala ti puno i sretno dalje. Hvala. Evo, to je bio, poštovani gledatelji, Marko Bijač, vratar reprezentacije Hrvatske, broj 1 vratar
u Europi. Hrvatska je, da još jednom ponovimo, osvojila sinoć u Splitu prvo mjesto na Europskom vaterpolskom prvenstvu, sladavši reprezentaciju Mađarske. Evo toliko za sada, svakako uživajte u ovim prekrasnim kadrovima. Evo, poštovani gledatelji, nakon Marka Bijača čuli smo njegove dojmove nakon vrijednog velikog uspjeha reprezentacije Hrvatske, ali i njega osobna sa mnom je, kako što možete vidjeti s moje desne strane, Loren Fatović, kojemu također čestita na ovom velikom vrijednom uspjehu. Loren, evo, sigurno je bila neprospavana noć, a bit će tako, vjerujem, i ova. Evo, kratki sam osvrt na ovo što se događalo u Splitu u proteklih nekoliko dana. Pa mislim da smo svi još pod tim nekim dojmom da ćemo biti narednih par dana. Bilo je vrhunski od naše igre, do te publike, do arene, do svog tog ugađaja. To je nešto na što stvarno mi u vaterpolu, svi igrači su to iskomentirali, nije niko navikao na to, tako da mislim da je bio spektakl na svjetskoj razini. Kad ovako završi još je ljepše i mislim da smo mogli samo mi svi sanjati. Kad smo počinjali trenirati da igramo doma pred punim tribinama, da je to jedan od naših snova, da nam se svima ispunio. Zahvaljujem se publici i ovdje što je stvarno nismo očekivali da će ovdje doći ovoliko ljudi. Zahvaljujem se svima i nadam se da ovo nije zadnji put. Nadamo se svakako i mi sretno, svakako dalje, čestitke još jednom na uspjehu. Evo, čuli smo Marka Bijača, Lorena Fatovića također u ovih posljednjih par minuta, a više svakako donosimo, poštovani gledatelji, sutra u Dnevniku Dubrovačke televizije. Evo, poštovani gledatelji, za kraj ovog javljanja sa Straduna ispred crkve Svetog Vlaha, ostanite svakako uz program Dubrovačke televizije. Slijedi sad par minuta kadrova kako se zapravo gradio bazen u Spaladium areni, evo, koja je jučer bila, dakle, ispunjena do posljednjeg mjesta, a i gotovo na svakoj utakmici hrvatske reprezentacije bilo je oko 90.000 navijača. Nadamo se kako će to biti slučaj u svim proteklim, odnosno sljedećim natjecanjima kada bude reprezentacija Hrvatske igrala. Evo, toliko za ovo javljanje sa Straduna ispred crkve Svetog Vlaha, sa dočeka zlatnih europskih vaterpolista, sa dočeka
5 igrača iz Dubrovnika. Više donosimo još jednom sutra u Dnevniku Dubrovačke televizije.